Bili se odazivati sučeljavanjima, bili ste rekli relativno nedavno da nitko od ovih oporbenih čelnika za vas ne postoji, stoji li to i dalje ili ćete se ipak odazvati na televizijske sučeljavanje? Pa gledajte, trenutno ja se u biti kao aktualni predsjednik vlade nemam s kim suočavati, kršitelj Ustava je imao šansu do petka da da ostavku, nastavlja kršiti Ustav, prema tome on je potpuno irelevantan i nebitan, pokazao se političkom kukavicom. Ono što mi želimo da nikako ne dođemo u situaciju da neko pretendira na čelno mjesto predsjednika vlade, a da to uradi mimo izbora. Takva demokratska deformacija je nešto protiv čega se ja osobno i principijelno protivim. Onaj ko želi biti hrvatski premijer mora ići u političku utakmicu, mora se izložiti, mora se upustiti u razmjenu stajališta, argumenata, a ne kršiti sva demokratska načela, kršiti naš ustavni poredak, i on je više predmet interesa Ustavnog suda i DIP-a, a ne nas.